Ja sam dobio dojam, Karmela, da si se ti ozbiljno zainteresirala. Pa zašto, rekla sam, gledaj, ono trčanje s početka bi još nekako, bicikl bih mogla, ali onaj adrenalinski park, na tom bi sigurno propala, tu bi zastala. Malo po malo, ti sad treninzi ovo do 5. mjeseca iduće godine imaš vremena doći u formu. Toliko smo razgovarali o tjelesnim aktivnostima da je vrijeme posvetiti se malo izvan tjelesnom. Pa ćemo u današnjem alternativnom pregledu predstaviti 2 knjige Anthonyja Peaka, britanskog autora koji ih je predstavio u Zagrebu. Ima li života poslije smrti i izvan tjelesno iskustvo? Gledateljima, vama, ćemo podijeliti od svake knjige po 2 primjerka, dakle treba okrenuti naš broj telefona i tko prvi zapisat ćemo adresu, naravno i poslati vam ovu knjigu. Mi smo s gospodinom Peakom razgovarali o nekima od najvećih tajni i neobjašnjivih pojava, kao što su smrt, izvanosjetilna iskustva ili doživljaj vremena. Gospodin Peak je spojio spoznaje i suvremene neuroznanosti, kvantne fizike, te drevne kozmologije i mistične predaje. U knjizi Ima li života poslije smrti Anthony Peak misli da uopće ne umiremo i da tjelesna smrt, kako je obično zamišljamo, nije moguća. Pretpostavlja da kad naoko umiremo zapravo započinjemo svoj život iznova, nebrojeno mnogo puta zaredom. Moja hipoteza je da se vrijeme usporava, jer ako ste imali iskustvo automobilskog sudara, doživjeli ste usporavanje vremena. Kad se to događa i kad čujete loše vijesti. To se događa zbog kemijskih promjena u mozgu. Tako, posljednja sekunda vašeg života može trajati 70 godina. U tom vremenu vi odlazite ponovno do svog rođenja i proživljavate svoj život. Vi i ja možda živimo svoj prvi ili 100. život, ali kad se sjetite da ponovno proživljavate svoje živote, a osjećaj koji to potvrđuje je déjà vu ili već viđeno. Istraživanja pokazuju da je 70% stanovništva svijeta barem jedanput imalo čudesan osjećaj već doživljenoga ili neobjašnjivo poznatoga. Za razliku od religioznih ili duhovnih vjerovanja, za Peaka besmrtnost je proces koji se događa u našem umu. Znate li za pristup učenja na svojim pogreškama? Živimo svoj život i donosimo odluke zbog kojih žalimo. Radimo nešto što ne bismo trebali. Zar ne bi bilo divno imati priliku vratiti se i živjeti ponovno sa sviješću o pogreškama koje smo učinili i ispraviti ih? Mnogo smo puta čuli prijatelje ili rođake s kojima suosjećamo i iskreno nam je žao. Zar ne bi bilo sjajno imati priliku za popravni ispit? Da ne kažete nešto nekomu, da se ne oženite tom osobom nego nekom drugom, stvari poput tih i da shvatite svrhu svoga života. Peak tvrdi da svako biće koje postoji u multiuniverzumu ima 2 svijesti. Jedna je ono što se naziva anđelom čuvarom, božanskim glasom, skrivenim promatračem ili kako su Grci nazvali demonom. A ona zna ili sjeća se svega što proživljavamo. Otkrio sam da određeni neurološki trenuci otvaraju mogućnost komunikacije s time višim ja. Ljudi koji imaju migrene mogu započinjati takvu komunikaciju. Osobe koje doživljavaju epileptične napade često imaju osjećaj da su 2 osobe, a sve zbog neurokemijskih spojeva u mozgu koji otvaraju mogućnost takvih doživljaja. Peak kaže da je takva komunikacija neobična i neobjašnjiva poput njegova doživljaja pjesme za koju je, kad ju je prvi put čuo, poželio da mu svira na sprovodu. Godinama sam se vozio i slušao radio, a od 16.000 pjesama na MP3-u, Round of Blues nijednom se nije pojavila. Jedne maglovite večere u studenome iznenada je zasvirala upravo ta pjesma. Pomislio sam, ovo nešto znači, i sljedeće čega se sjećam jest da sam ne znam ni sam kako skrenuo i stao sa strane. Sljedeće što sam vidio jest da bi kombi udario u moj automobil, a ja bih poginuo. Da u tom trenutku nisam neobjašnjivo skrenuo s ceste, ta pjesma bila bi posljednje što sam čuo. Anthony Peak misli da smo zapravo besmrtni. On je složio dijelove slagalice iz raznih izvora, od kvantne fizike, kliničke psihijatrije do mističnih predaja. Izaziva nas da razmislimo o slučajnostima u životu i postavlja pitanje kako naš univerzum funkcionira, a odgovor ovisi o nama.